studio Perlice. Jel ti bilo dosta mora ili hoćeš još? Meni nikada nije dosta mora. A može li to za promjenu biti tihi ocean? Može, ajde. Samo da se plavi i da ima sunca, brodica i pjeska. Ajmo onda na polinezijske otoke. A zašto baš tamo? Pate Pate. Tko pati? Nitko, hvala Bogu. Pate Pate je naziv tradicionalne polinezijske pjesme uz koju momci i djevojke plešu i na taj način udvaraju jedni drugima. Aha, kopčam. To oni zbog ljubavi pate. I zato se pjesma zove kako se zove. Jesam li u pravu? Pate Pate i žute perlice. Zar je i njih uhvatilo? O da, gledaj samo. Yeah.